Važan dio svake, pa tako i katoličke crkve u Hrvata, odnosi se na služenje u misijama. Duga je tradicija toga služenja. Mnogi hrvatski svećenici svojim su djelovanjem postali glasoviti u zemljama koje su bile daleko od lijepe naše, ali njihovo služenje siromašnima u novim sredinama postalo je legendarno. Značenje misionara znači poslanje, znači biti poslanik. Ono osobno što, kako ja vidim, što znači biti misionar, jest približiti se ljudima, tim ljudima koji žive u takvim područjima. Kad oni osjeti da si ti isto tako dio njih, a ne samo neki bijelac koji je došao tu gledati okolo, e onda je to nešto veliko. Znači da ste prihvatili i da onda možeš biti s njima i raditi s njima zajedno. Među prvim misionarima u Americi bio je i Hrvat Ferdinand Konjšak, koji je osim pokrštavanja Indijanaca zaslužan i za otkriće da je Kalifornija poluotok. Sjetimo se Ante Gabrića, njegove Indije i dugogodišnjeg služenja najsiromašnijima, kao i velike uloge u dolasku majke Terezije u tu zemlju. Neki su u tom iskrenom služenju ostavili i svoj život, žrtvujući se za najugroženije i najsiromašnije. Sjetimo se samo bosanskog Franjeca fra Vijeke Ćurića, koji je nakon spašavanja tisuća ljudi u Ruandi brutalno ubijen. Zadnji sličan tragični slučaj desio se nedavno, kada je ubijena časna sestra Lukrecija Mamić. Danas u svijetu djeluje nešto manje od 100 hrvatskih svećenika i časnih sestara. Jednog dana smo igrali nogomet ispred naše teologije i kad sam se vratio nazad u svoju sobu, na krevetu sam našao časopis, jedan na kojem je pisalo Radosna vijest. Da budem iskren, tad nisam ni znao točno što bi to bila, što je, o čemu taj časopis uopće govori. I tako, malo sam uzeo to listati i gledat i vidio sam da je o misionarima, o našim misionarima iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, koji su širem svijeta. I, i tu sam dobio u stvari jedan poticaj i želju da bi možda i ja jednog dana otišao i bio misionar. Jedna od zemalja gdje je nazočna crkva u Hrvata je i Kenija. Smještena je u istočnoj Africi, a u njoj živi oko 32 milijuna ljudi. Iako se radi o poznatom svjetskom turističkom odredištu koje posjećuju milijuni turista, većina stanovništva živi u vrlo teškim uvjetima. Glavni grad je Nairobi. Fra Miroslav Babić jedan je od najmlađih hrvatskih misionara, član je provincije Bosne Srebrene. Prije 7 godina iz Župe u Livnu došao je u Ugandu. Nakon 2 godine, kao član Franjevačke provincije Istočna Afrika, bio je premješten u Subukiju, Kenija. On je gvardijan, a s njim u samostanu je i vikar Frajuro Tokalić, Franjevac iz Bosne, te župnik Augustin Manira Gaba. Život u tom kenijskom samostanu nalikuje životu u mnogim samostanima, s tom razlikom da su ovdje uvjeti za rad i život posebno teški. Čovjek bi morao imati srce od kamena da ostane hladan na siromaštvo i uvjete u kojima ovdašnji ljudi žive. Trebalo mi je jedno određeno vrijeme, ja bih rekao jedno pola godine ili pa čak i godinu dana da sam ja sebi sam rekao čuj, sad si tu i sad je to mjesto gdje trebaš biti, živjeti i raditi. Ali nakon te godine koja je prošla, poslije toga mi je bilo sve, više nisam ni razmišljao o blatu, nisam ni razmišljao da nemamo ni puteva, nemamo struje i tako te stvari. Ono što mi je bilo bitno da sam počeo raditi tu s ljudima, biti dio njih zajednice ovdje. I dok mislite da ste Afriku u potpunosti doživjeli, putujući prekrasnom prirodom iz Nairobija prema Nakuru, prava avantura i veliko siromaštvo pojave se pred vašim očima kada s asfaltirane ceste skrenete na prašne seoske puteve koji se za vrijeme kiše pretvore u klizavo i pogibeljno blato. Tih 20 km od grada Subukije do mjesta gdje se nalaze župa i samostan traju cijelu vječnost. Djeca usput mašu,
ali truckanje i poskakivanje traju nešto manje od sat vremena. Samo veliko Framirovo iskustvo spašava nas od upadanja u duboko blato. Trošna Toyota, na Framirovu radost, dobro nas je služila tijekom snimanja ove priče. Nijednom nije otpao kotač ili osovina, niti se desio bilo kakav kvar. Ono što tijekom cijelog puta odmara oči je prekrasna bujna vegetacija koja je posebno lijepa nakon kiše koju u Keniji smatraju blagoslovom. Kiša znači da je i glad manja, pa Framiro ne mora brinuti kako prikupiti novac i nahraniti oko 15.000 duša koje žive u njegovoj župi. Inače, župa mu se prostire na 60 kvadratnih kilometara. Polovica župljana nisu katolici, no fratri brinu o svima. Čovjek je čovjek, kaže Framiro. Na poseban način brine o starima i nemoćnima. Obilazi ih i dijeli im bolesnička pomazanja, pješačeći satima do najudaljenijih dijelova župe. Kad bude sušna sezona, onda zna biti glad. Znači, kako opet ljude organizirati, to jest organizirati ljudima neku pomoć da bi oni mogli dobiti hranu, to jest kukuruz, koji je glavna prehrambeni proizvod. Onda imamo i druge izazove, treba dosta gradnje, imamo puno ovih filijalnih crkava koje treba isto tako donekle izgraditi. Kako naći sredstva da bi djeca možda imala, dobila neki novac da bi mogli platiti školarinu. Sve to u biti, ako gledamo na zapadni dio, ljudi baš i ne vode toliko brigu o tome koliko o pastoralnom radu. Mi, prije svega, ja bih isto naglasio da je naš glavni i osnovni cilj pastoralno djelovati ovdje također, što mi i radimo. Međutim, ne možemo bez ovoga što sam ja sad nabrojao, ne možemo samo pastoralno djelovati. Znači, moramo ovo uključiti i ovo zajedno da bi to bilo jedna cjelina. Najviše pažnje posvećuje starici Mirjam, koja doslovno zablista kada se fra Miro primakne njezinoj trošnoj kućici u kojoj živi sama otkako je umro muž. Baka Mirjam kroz osmijeh prima hranu iz ruku Framira, molitvom ga blagosiva i tvrdi da je sada Framiro njezin muž. Na kunkuloj ne juva je gangona ta akandira, devi, ljubni dragova, agoka, akandola. Akahe kendu jako lija, nakahe kendu jako njua. Kake muran gaj, ambalari ja miru kinja juru kinja adi. Ahaya goni rujero roa gata tuna roa kana. U Subuki nema groblja, pa ovdje nerijetko mrtve pokapaju u vrtovima. Tako je i baka Mirjam pokopala muža u svom vrtu. Sprovode ne vode svećenici, već katehete. Framirov kolega, Frajuro Tokalić, brine se za gradnju kuća. Naime, mnoge obitelji nemaju krova nad glavom i zato je ova pomoć iznimno važna. Kaže nam da jedna kuća stoji 300 eura, što je za svakoga ko dođe iz Europe šokantan podatak. Na području župe živi negdje oko 15.000 ljudi, od toga je 6.000 katolika, ali mi pokušavamo pomoći ne samo katolicima, nego svim ljudima koji su ugroženi, koji su potrebiti naše pomoći. U ovome trenutku uradili smo jedan projekt, u župi ima negdje oko 60 obitelji koje su bez kuća. Znači, nemaju uopće nikakve mogućnosti da izgrade sami sebi kuću. Kuća košta 300 eura, znači to je za njih jedno ogromno bogatstvo, kao što je našem čovjeku u Europi. 100.000 eura izgraditi kuću, ovdje 300 eura izgraditi kuću, to je ogromno bogatstvo, jer ljudi nemaju posla, ne mogu zaraditi ni jednu šilingu, jedan euro. Sada u naredno vrijeme u budućnosti mi se nadamo i vjerujemo u Boga da će njegova providnost donijeti da mi privedemo kraju ovaj projekt koji smo već počeli izgradnju kuća najsiromašnijima i uz kuće,
ako boda kupovina koza. Znači da svaka od tih obitelji koje nemaju kuće da dobiju krov nad glavom i barem po jednu kozu. Koza košta 30 eura, znači to je izlazak na piće jedan put sa društvom. Evo, to će kod njih, znači značit će početak novog života. Škole rade u vrlo teškim, gotovo nemogućim uvjetima. Najčešće su to stare, ruševne kuće. Higijenski uvjeti su na najnižoj razini, a iz zemljanih podova nerijetko izlaze crvi koji plaze po nogama učenika. Rupe na zidovima i razbijeni prozori u kišnim periodima omogućuju česte poplave u školi. Politika prije izbora obećava struju, ali nakon izbora nema ni struje, ni političara koji su je obećali. Po tome je Kenija slična ostalim zemljama. We have been working together with the Franciscan friars here, and I have known Father Miro for the last 5 years. He has actually been very good to us here. He has actually been coming for pastoral programs and even actually watching out what we are actually doing in the development. Especially, we have got a great concern over what has actually happened in our school here of late. We have got a class 4, the other side there, which is almost falling into pieces, and we are taking care of our children. He has actually come in full force so that we can build a new classroom. Here at school, we have 320 pupils, 8 teachers. We have a problem of classes. One is already almost falling down the class 4 classroom. And through our sponsor, Father Miro, he has really trying to assist us to put it up again. And Father Miro have really become of a great help to our school. He always visits us and he supports us where necessary. All in all, we can say that our school can be better, or it can be of a good learning institution if we have enough classrooms and enough desks. At present, we are congested in our classrooms due to seating facilities. Also, we can be grateful if we can be having extra classes so that we can be having our own form ones instead of going to other areas. We have got a lot of needs because this is a new school in a semi-arid area where the community here is actually of very low standard. So unless we actually come and aid them, they might not actually have good standards of life. So some are actually very hungry and the Franciscan friars are looking into that one, especially now since education is the key for anything that would be good. Najveći izazov u sadašnjem djelovanju Fra Mira Babića je želja za obnovu škole Svetoga Franje. Ona se doslovno raspada i opasna je za boravak djece u njoj. And currently we are in the process of renovating our 2 laboratories and a library. But as you can see, our school is very far from the main road. Our roads are very bad. This area is a very dry area. The food is very scarce. So last year through Father Miro, we were able to get some money to buy food for the children. And we are able to survive. But if you look at our surroundings, we need more help, especially in terms of the buildings. Our buildings are out of date. They need a lot of renovation. Our playground, it is not at up to shape. It is we need to be graded and planted, and we also need a lot of equipments
in the laboratory, and especially in the library we don't have the current books. Our books are out of date. As you can see, this is our school and it is not in good condition. I would like to ask you to help us to make our school to be in a better condition, same as the children are having in Croatia. I am requesting if you can blow up netball playground to have same condition as other playground children have all over the world. Franjevci su osnovali i dom zdravlja u kojem rade časne sestre, koje su ujedno i medicinske sestre. Nema liječnika, nema ni zubara, a i kada bi dobili zubarsku stolicu, nemaju struju potrebnog napona. Tehničko osoblje educirano je za davanje osnovne medicinske pomoći, iako se ponekad desi da se i ne radi o baš osnovnoj pomoći. Zapravo, zdravstveni centar pomaže u liječenju i prevenciji najtežih i najučestalijih bolesti, od malarije do AIDS-a. Zanimljivo je da ti zdravstveni djelatnici automobilom odlaze u najudaljenije dijelove Župe, parkiraju se pod nekim stablom i tamo pružaju pomoć svima kojima treba. Jako su zahvalni Belupu, kojim je u lipnju donirao 150 kilograma potrebnih lijekova. In this area we are serving a population of 22,000 people who live in this area, and in the other center per day we receive about from 15 patient to 26 per day, and in the mobile clinic there are mobile clinics which are not very busy, others are busy. Some we may get about 50 children. Also, we also attend patients who are sick and antenatal clinic mothers who come for the clinic. And also we do counseling and testing for HIV for the patients. Svakodnevni problemi koje mi susrećemo ovdje, sigurno ste isto upoznati s tim, to je AIDS ili SIDA, koja je jako prisutna u cijeloj Africi, u Keniji i također i u našem selu tu. Znači imamo jako puno pacijenata koji dolaze u naš dom zdravlja, koji dolaze na liječenje ili po lijekove. Osim toga imamo još jako puno i drugi zarazni ti bolesti što se tiče amibe. Amiba je kad imaš crve u stomaku, pa onda imaš tako isto neke insekte u svojoj krvi. To je i još masa nekih drugih stvari. Međutim, kažem, osim AIDS-a, sve ove druge ostale su rješive sa lijekovima. Tako i nedavno smo dobili jednu donaciju iz Belupa koja nam jako puno pomogla našem domu zdravlja i ja im se zahvaljujem na tome. Inače, život male zajednice u Subuki pomažu mnogi donatori iz Hrvatske, a posebno su se istaknuli Diners i Klem Sigurnost. Ne smije se zaboraviti da zahvaljujući papinskim misijskim dijelima s Kaptola, Franjevci u Subukiju podijelili su djeci preko 300 stipendija. Kada fra Miro svako jutro nakon mise koju služi u maloj kapelici koja se nalazi u sklopu samostana, krene obilaziti svoje župljane svojom rasklimanom Toyotom, iz nje trešti uglavnom hrvatska glazba. Nadgleda kako napreduje izgradnja pojedine crkve, zapravo to su više neki veliki dnevni boravci nego crkve kakve mi znamo, ali one su po mjeri potreba vjernika. Now what we are doing here, we are constructing a new church building because the church we are using is just temporary. Imaju sve što je potrebno za službu Božju, a najviše u njima Duha Svetoga koji se očituje u čistim dušama onih koji dolaze na mise. To se lijepo osjeti u pjesmama koje pjevaju iz dubine duše. Thank you.
Framira putem prate i na mjestima gdje dolazi dočekuju razdragana djeca, a onim, kad ima, daje slatkiše ili se iskreno s njima pozdravlja. Ljudi su vrlo srdačni, grle se, ljube, iskazuju emocije. Iako se često čini da fra Miro i fra Juro nemaju nade uspjeh, oni nikada ne posustaju u pomaganju. Možda je najdirljiviji dio rada Franjevaca i nešto na što su najviše ponosni. Mali dom. To je kuća u kojoj su utočište našla retardirana ili djeca koja imaju neki fizički hendikep. Naime, u Keniji se obitelji stide takve djece, jer bolest smatraju sramotom. Takva djeca u obiteljima nemaju nikakvu šansu za socijalizacijom ili boljim životom. No dolaskom u mali dom imaju tri obroka, što je pravi luksuz za Keniju, ali i za toliko potrebnu socijalizaciju i priliku za novi život. Sada u malom domu živi 14 štićenika. Mi dobivamo djecu iz, ne samo iz ovog našeg mjesta, nego dobijemo iz Nakurua isto tako. Jer cijeli taj projekat Small Home ili mali dom je u biskupiji, znači ima još ima mali domova. Mi vidimo gdje koje dijete se može poslati, gdje ima više mogućnosti i tako. I tako i mi isto dobivamo u naš mali dom djecu iz nekih drugih mjesta, znači ne samo iz našeg sela. Kad se govori nešto o djeci, znači bilo gdje, ne mora to biti u Africi, može to biti u Hrvatskoj, u Njemačkoj, ne znam, u Italiji, bilo gdje, znači uvijek ljudi se imaju taj osjećaj, znači ljudima se budi osjećaj malo ovako brižnosti, ne znam, nija brige o toj djeci, znači koja imaju problema. A pogotovo ako govorimo o Africi. Važnu ulogu u životu te djece imaju i volonteri koji dolaze iz Njemačke, Italije i Hrvatske. Fascinantno je doći iz Europe vidjeti djecu koja se ovdje beskrajno vesele čaju ili uštipku. Većina te djece ima nekakvih zdravstvenih tegoba, recimo poput tuberkuloze ili mentalne retardacije i tako. Dio njih je napušten jednostavno zato što su rođeni kao višak ili su im roditelji umrli ili su ih jednostavno napustili i ostavili na cesti. Recimo, Junis, ova mala, je došla ovdje kad je imala godinu i pol. Roditelji su napustili jer je, to jest mama joj je umrla, a tata se jednostavno nije htio brinuti za njih i izbacili su ih iz kuće. Njen stariji brat Džospart je spavao po grmlju i nabavljao hranu da bi preživio. Tada je imao svega 3,5 godine. Junis su doveli odmah u mali dom. On je došao naknadno jer bojao se, u biti kada su išli po njega, bojao se i stalno je bježao, skrivao se po grmovima jer je navikao kad je krao ljudima hranu da ga udare. And this is Faith. She is from Nakuru. She was a street child and now they brought her 2 weeks ago to our orphanage house here in Zubukia. And next to my work here in the small home, I'm also working volunteering in the health center. Yeah, it depends on the day what we are doing. We're doing a lot of malaria tests, HIV tests, or tests for worms. Here in small home, we are playing with the children. We are helping the teacher in the kindergarten in the morning. We are preparing lunch. U samostan ljudi dolaze po duhovnu utjehu, ali samostan je pokretač društvenog i gospodarskog života. Naime, ovi bosanski Franjevci, umjesto da dijele socijalnu pomoć, plaćaju lokalno stanovništvo za njihov rad. Uključuju vjernike u izgradnju crkava, nastoje im usaditi odgovornost i vjeruju da će na taj način više cijeniti zarađeni novac nego onaj koji bi im bio darovan. Fra Miro kaže, što god radimo, uključujemo lokalno stanovništvo. Pastoralni rad Franjevaca odvija se u 15-ak filijalnih crkava. Mnoge od njih izgrađene su od drveta ili limenih dijelova kojima se inače pokrivaju krovovi. No, ima i lijepa župna crkva. Vjernici satima pješače kako bi nazočili misi. Pažljivo slušaju riječ Božju, sudjeluju u misi
i pjevaju iz dubine duše. Fra Miro zajedno s njima pjeva i pleše. Nedavno je s njima pjevao i plesao i mjesni biskup. I have known Father Miro for 5 good years since he came to this parish. We have been with him in the services of Christianity in this church up till this moment. He has got some visitors who have come from his home, at least to watch the work carried out by the rest of the friars. Zanimljivo je da su ljudi ovdje jako odani, odani vjeri, odani crkvi, da idu u crkvu, da se vesele dolasku u crkvu i ti to kad sve vidiš iz kojeg siromaštva oni to rade, znači da, ne znam, on nema, možda doma nema što jesti ili tako nešto, ali on je došao u crkvu, spreman je tu da bude prisutan sa zajednicom, da se moli zajedno, da pjeva čak, iako nema ništa doma, ali znači vjera je jako, rekao bi, jaka tu među našim vjernicima u našoj zajednici ovdje. Mi koji živimo u civilizaciji nerijetko se žalimo kako nam je teško. Jedan od lijekova protiv te bolesti mogao bi biti i odlazak u goste našim fratrima i njihovim župljanima. Vjerojatno bi vrlo brzo slijedilo izlječenje te bolesti. Kaže se, nema ništa više nego žrtvovati život za prijatelja. Ovi uvjeti i ova sirotinja u Keniji životni su odabir Fra Mira Babića. On je mogao ostati u svojoj Bosni Srebrenoj, mogao je otići u neku evropsku ili američku župu, ali on je odabrao Keniju, Afriku, sirotinju, beznađe. Beznađe koje u zajednički rad postaje nada da se može izići iz njega. Za njega nema radnog vremena. To je angažman kojeg jedino mogu platiti osmjesi oni kojima pomaže. A toga Fra Miro ima u izobilju. Stoga ne čudi da sada s najvećom strašću i ljubavlju obilazi dobre ljude i skuplja novac kako bi obnovio školu Svetoga Franje u Subukiji. Školu koju su misionari prije njega izgradili prilozima dobrih ljudi, ali je postala toliko trošna da je opasna po život svih koji u nju ulaze. Svi ljudi u svijetu, ja sam siguran, nekom žele nešto pomoći. I pomažu, bez daljnjega. A mi ne možemo biti, opet kažem, svi misionari. To jest, mi jesmo svi misionari. Na koji način? Tako što, kažem, pomažemo jedni drugima. Evo, rećemo, ja sam misionar koji sam došao u Afriku. Rećemo, ne može cijela zapadna Europa, rećemo, ili ne znam, Hrvatska, Njemačka, ne mogu svi ti ljudi doći u Afriku i raditi kao misionari. Znači, mi koji smo, možda se malo više odvažili, pa došli ovdje, smo tu i radimo sa ovim ljudima. Međutim, mi ništa ne bi mogli napraviti da opet nemamo vas koji ste na drugoj strani, koji nam pomažete. Znači, ono što god vi prikupljate, ne znam ja, sredstva, novce, bilo što kažem tu, je došlo s vaše strane. I onda mi to primimo ovdje i pokušavamo implementirati u našim misijama, u našim zajednicama. Evo, to bi bila jedna poruka da nastavimo tu suradnju, znači nas koji smo na terenu i vas koji ste na drugoj strani.